Draga omladino, evo u duhu ono što smo i obećali, dakle da je ova omladinska zabava isključivo za vas i samo zbog vas, ja ću vrlo kratko da se obratim cijenom skupu. Pretjerano veliko zadovoljstvo mi je što u ovakvim okolnostima, a zahvaljujući po najviše kako je predsjednik stranke rekao našem domaćinu gospodinu Dariju Pekiću i čovjeku koji se nalazi na listi ASDA visoko, dajte još jedan gromoglasan. Tako je, tako je, hvala. Aplauz. Što se tiče omladinske politike u visokom duhu predstojećih lokalnih izbora, općina Visoko je na drugom mjestu, jedino je Zenica ispred, koja daje najveći broj studenata i onih koji su upisani i onih koji diplomiraju. Dakle, 1300 studenata je u ovoj godini u općini Visoko i na drugom mjestu ispred nas je samo općina Zenica. Aktuelna općina, dakle ona trenutna općinska vlast za tu populaciju, za vas, izdvaja 40.000 maraka koje su planirane za nadarene studente. 20.000 maraka koje su uglavnom u budžetu planirane kao neka svojevrsna, znači jednokratna pomoć u školovanju. Ako podijelite vrlo jednostavno matematikom 60.000 maraka na ukupan broj studenata, da ne brojimo učenike, dakle 6 osnovnih škola i 4 srednje škole, vidjet ćete da naš student, dakle visočki student, vrijedi 46 maraka, što je ispod svakog očekivanja. Mi u ASDA Visoko, ukoliko budemo imali priliku da kroz našeg, ako Bog da, načelnika, Refika Kurgaša i naravno kroz zakonodavnu vlast, odnosno općinsko vijeće, bez obzira koji od ovih kandidata predstavljao tamo ASDA, obećavamo da ćemo tu broju budžetski povećati na vrijednost koja je dostojna visočkog studenta, a ne da evo to bude onako kako je danas. Ja vam se zahvaljujem.